Produkcijska kuća Laudato ovoga je tjedna premijerno prikazala dokumentarni film Hrvatska priča u biblijskoj zemlji. Riječ je o filmu koji je snimljen u ožujku ove godine tijekom hodočašća u Izrael i postavljanja spomen ploče u Getsemanskom vrtu. Hodočašće je organizirano u spomen na Pavla, Jakova i Antuna, troje braće Hrvata iz okolice Sarajeva. Prije 333 godine razdali su sva svoja imanja, te kao vitezovi svetog groba Jeruzalemskog od turskih muslimanskih vlasnika kupili Getsemanski vrt i darovali ga Franjevcima. Film prati hodočasnike koji su došli zahvaliti toj poduzetnoj i snalažljivoj braći postavljanjem spomen ploče na mjestu gdje su ostavili trag. Tako da smo postavljanjem ploče o Getsemanskom vrtu dali jedan znak svim budućim naraštajima, na koncu konca i svim hodočasnicima koji će dolaziti u svetu zemlju, da vide da jedan mali narod, hrvatski, doista je duhom velik i da svjedoči evo vjernosti gospodinu Isusu, posebno u tom vrtu koji je evo tako bio vezan za posljednje dane, posljednje sate Kristova života. Hodočašće u svetu zemlju oduvijek privlači i zadivljuje vjernike kojima se čini kao da putuju kroz vrijeme, kazala je na premijeri filma Ksenija Abramović. Na ovom mjestu anđeo se ukazao Josipu i navijestio da će začeti roditi sina i nadjenuti mu ime Emanuel. Samo na ovome mjestu Isus kaza Šimunu, sinu Joninom, ti si Petar stijena. Samo na ovom mjestu Isus je rekao učenicima, budite tu, bdijte, ostanite sa mnom. Evo upravo je to što ovo hodočašće čini jedinstvenim, zanimljivim i posebnim. Otkrivanje spomen ploče i dirljiva svjedočanstva na hodočašću zabilježili su snimatelj i montažer Ivan Lovrić, scenaristica i redateljica Nada Prkačin te producentica Ksenija Abramović. Hrvatsku priču u biblijskoj zemlji možete pogledati na internetskoj stranici www.laudato.tv.